Šaljući 1561. iz rodnog Šibenika, tada 10-godišnjeg Fausta Vrančića, bratu na školovanje, otac je napisao: Faust je dijete živa duha, lijepe i uistinu plemenite vanjštine. Nije nerazuman niti djetinjasto zaigran, čini se da ima izgleda za značajniju budućnost. Studij filozofije i prava u Padovi te mjesto tajnika rimsko-njemačkog cara i hrvatsko-ugarskog kralja Rudolfa II. Na dvoru u Pragu, u poticajnom okruženju velikih znanstvenika, umjetnika i graditelja. U Faustu će probuditi silno zanimanje za prirodne znanosti, matematiku i tehniku. Njegovo djelo Makine nove, izdano najvjerojatnije 1616. godine u Veneciji, jedno je od kapitalnih dijela renesansne tehnike, oblikovano kao priručnik. Na 49 velikih bakropisa izrađenih u perspektivi, u komentarima na 5 jezika, opisao je 56 različitih uređaja i tehničkih konstrukcija, naprava i pronalazaka, svojih i drugih konstruktora. Svoj najveći izum letećeg čovjeka ili homo volans Faust je opisao u četvorouglastom platnu za jedra, napetom pomoću 4 jednake motke i na 4 ugla, dobro privezanom užetima, može se čovjek bez ikakve opasnosti sigurno spustiti s tornja ili s drugog visokoga mjesta. Pa ako tada i ne bi bilo vjetra, ipak će snaga padajućeg čovjeka proizvesti vjetar koji će zadržavati platno. Ipak čovjekova mjera mora biti točno usklađena s veličinom platna. Ova konstrukcija iskušana je u praksi skokom sa zvonika u Veneciji. Pretpostavlja se samog Fausta, a do danas žive i legenda o njegovim skokovima u Bratislavi i mađarskome Vespremu. Koristeći se primjenom rada teglećih životinja, ali i energijom vodenih tokova ili vjetra, Vrančić, čovjek ispred svog vremena, mogao je svoje mlinove, mostove, satove opisivati i tumačiti isključivo fenomenološki, jer su za to bila potrebna fizikalna i tehnička znanja, do kojih se došlo desetljećima i stoljećima poslije. Njegov most s jednim užetom za prelazak rijeke predviđao je nosivo uže koje se može dotezati, ovješeno korito te ručno uže kao pogon i prvi je poznati nacrt žičara. Godine 1595. objavio je rječnik 5 najuglednijih europskih jezika, latinskog, talijanskog, njemačkog, dalmatinskog, odnosno hrvatskog te mađarskog. Njegovu povezanost sa zavičajem i domovinom potvrđuje i opis glasovite šibenske katedrale u novim strojevima. Iznimno je lijepa i neobičnog oblika, pa sam je htio kao urez domovine uvrstiti ovamo među svoja nova otkrića. Nerijetko su ga proglašavali Italijanom ili Mađarom, a njegove izume pripisivali drugima. Tako je i znameniti padobran pripisivan Leonardu da Vinciju. Vrančić je umro 1617. u Veneciji i prema oporuci zajedno sa svojim knjigama pokopan u crkvi Svete Marije na otoku Prviću.